radijatori. Meni tu sustav radi na 30 stupnjeva po krivulji. I onda ti to peć od 40-50 kila, to radi, nemaš problema. Ove zime i minus 18, minus 17, ja mislim čak na kalorimetru. Uvijek je rat oko toga. Na kraju dana ti kupci plaćaju bolesne pare. Ujutro mi je bilo 14 stupnjeva. Pozdrav svima. Evo, nakon Bosch školskog centra, sad smo u mom školskom trening centru, gdje sam ja složio Bosch dizalicu topline, koja mi radi na radijatorsko grijanje, znači zagrijava ovaj moj ured, školski centar od 40 kvadrata cca, a ujedno ima tu i nekih elemenata, skretnica, pumpe, raznih nekih za testiranje. Imamo i kalorimetar, imamo cijelu potrošnju. Nešo je tu s nama opet. Pozdrav. Pozdrav, Nešo. Htio bih vam pokazati za početak kako ide cijeli proces jedne dizalice. Jer često, ne znam, vjerojatno i ti tako imaš, ljudi te pitaju koliko treba kilovata. To 3, 4, 5, kako ti je to iskustvo? To je, uvijek je rat oko toga. Znači, prvo što korisnicima napravite izračun toplinskih gubitaka. Koliko je to bitno? Evo sad. To je najbitnija stvar. Jer nekad su majstori radili koliko imaš kvadrata, toliko članaka radijatora i onda ti to peć od 40-50 kila, to radi, nemaš problema. Danas je to, ako nemaš kvalitetan izračun, sve na kraju ti se vraća sa računima za struju. Da, recimo ova tu gdje je moj ured i školski centar, to je jedna starija kuća. Sad ću ja pokazati, znači tu sam izračunao na minus 6,7. To je jako bitno za napomenuti. Znači na minus 6,7 stupnjeva Celzijusa. Nisam uzeo minus 12 za Zagreb, minus 15, minus 19. I tu smo izračunali 3,54 kW. Znači ovo je proračun gubitaka na minus 6,7 stupnjeva. Zašto to naglašavam? Zato što je bilo ove zime i minus 18, minus 17, ja mislim čak na kalorimetru, na monitoringu koji imam, i meni je dizalica dalje radila perfektno. Bez problema. Proračun gubitaka jako bitan, tu na ovom stropu čak i nema izolacije, znači ova kuća, ured, dosta vlage ima, znači ono, najgori mogući scenarij. Još sam napravio i door blower test, to isto dosta ljudi, znaš ono, ventilacijski gubici, kako izračunati. Ti ne znaš gdje ti kuća pušta. Ova kuća pušta posvuda. Bilo znači, da, je, doslovno propuh. I to smo, znači imamo ventilacijske i transmisijske. Transmisijski su slojevi i sad mi tu imamo neke ono pi puta oko. Znači sad mi ćemo reći, ne znam, 150 kvadrata, gradnja otprilike 9 kW 10. No. Ti si mi pričao za ovaj objekt gdje je napravljena greška, ovo što si rekao. Da, znači tu je stavljena koliko? 9 kW? 9 kW stavljena. 150 kvadrata? 150 kvadrata. Na prvu bi rekao kao ok. Top, super. Da. Međutim, kad su se išli računati realni toplinski gubici, dobro, znači koji je, jer kuća se sastoji iz dva dijela, problem je tog drugog dijela gdje je toplinski, samo za taj dio su toplinski gubici 10 kW. Zašto imaju? Pa zato što je taj dio objekta je jako loše izoliran. Znači staklena stijena koja je skoro 12 metara dugačka, ajde, ali to bi nekako prošlo, međutim strop je otvorenog tipa, znači nema nikakve izolacije, nego samo je pleksiglas gore stavljen zato što da se vidi svjetlost, jer pošto unutra se nalazi bazen. Aha. I jednostavno ta površina koja bi se trebala grijati, jednostavno količina cijevi po metru kvadratnom, to je svati po metru kvadratnom, nije dovoljna. A druga stvar, sva energija koja se proizvede, naravno toplo uvijek trči tamo gdje je hladno, sve energija koja se proizvede ostane, to jest nestane na plafonu, to jest izađe kroz taj pleksiglas van i taj dio prostora se nikako ne može zagrijati. Tu u ovom trening centru možemo proći testirati sve različite komponente, od separacije direktno, imamo monitoring, imamo pametnu ploču, tablete. Ako ste instalater, proizvođač opreme, javite se da dogovorimo edukaciju ovisno o vašim potrebama. Detalji su u linku ispod. Znači da je to neko računao, rekao bi ok, pleksiglas ima u koeficijent takav i ima, ne znam, lupam, 20 kW. Teško uvijek reći, znaš, kažu, Bosch, reci koja je dizalica. Teško ti je reći iz glave. Tu je ono, uvijek se očekuje od nas, svi morate znati. Ne možeš znati. Znači, pogotovo kod dizalica toplina di uređaj radi, ima nekakav raspon snage. Od minimuma do maksimuma. Tako je, svi bih željeli to kupiti, ali naravno to košta. Daj mi nešto. Ne nešto, gospodo, dajte izračunajte toplinski gubitak, znači postoje projektantske kuće koje rade to. Izračunajte realni toplinski gubitak, na osnovu realnog toplinskog gubitka imamo to. Zašto? Zato što
da si sad išao računat, pa to je loše izolirano, ma stavi tu 9 kW. Doslovno, doslovno. Nemaš a stvarno problema. je loša izolacija, opet je to minorno. Znači ova najmanja dizalica je meni dovoljna. I sad šta bi imao bi problema što sa 9 kW bi kompresor bi konstop takto i onda stranka poslije zove, znate, uzeli smo dizalicu topline, ali nama dolaze veliki računi za struju. Da. Gdje je ekonomska opravdanost? Nema je. Onda zašto su izmislili tu dizalicu? Izračun toplinski gubitak. Znaš šta ti je isto fora? Znači 99,6%, odnosno čak 99% sezone grijanja je iznad ove temperature. Ali ovu zimu smo vidjeli, što ti kažu, predimenzioniranje, puno pričaš o tome. Bilo je i minus 17 stupnjeva, ali, doćemo do toga, s obzirom da sam dimenzionirao i radijatore i sustav tako da radi konstantno s velikim volumenom vode, meni je na minus 17 ona realno, imam i monitor i možete pogledati, realno otprilike 4 kW. Znači 4 kW je otprilike ona davala. Znači čak i uz moj točan proračun, gdje sam se ja dosta posvetio, opet proračun sam po sebi ima još neke faktore. Znači ti opet računaš da je to 24 sata nekakvog opterećenja. U realnom, evo možete pogledati, stavit ću link monitoringa, monitoring kaže ovo. Znači ja realno na nuli, meni ona radi na minimumu. Tako da taj... Tu je isto problem što kod izračuna sigurno kolika je do koje temperature u minusu dizalica može raditi. Do koje hoćeš, evo, ja ti mogu reći. Na minus 17 radila perfektno. Nikakav problem. Problem je što dizalica topline, ako želite optimizirano i onaj veliki COP, dizalica toplina bi se već 15.9. gdje noćne temperature počeju padat, upaliti sustav da automatika počne lagano temperirati. Tako je. Jer prva kiša kad padne i okrene na sjeverni vjetar na buru kod nas, pošto ja sam mora, temperatura naglo padne i onda, joj sad je hladno, ajmo sad i krene Ne. I to ne ide. Mogu reći iz iskustva, to ne ide. Je druga stvar, ta minus 17 temperatura. Minus 17 temperature jednom od 15 godina. Druga stvar, koliko je bila? Nikoliko, 2 dana, 48 sati. Ništa, nije ni toliko. To je bilo jedna točka. Znači dolazimo do sada onoga elementa elektrogrijač. Da. U dizalicama. Ne treba ti to. Da. Bolje ti je, da, evo, mog iskustva. Znači, uređaj koji ima 4 kW će raditi 99%, za taj 1% će se upaliti elektrogrijač koji će u 48 sati potrošiti 5 eura struje. Da. Druga stvar bitna, svaka kuća je drugačija. Tako. Sad ja sam istog prije radio pa te zovu ljudi koja šta. Evo recimo ovo je ured. Znači meni je ovo ured i mene tu nema iza 4 popodne. I tad kad je bilo hladno, meni je tu dovoljno 18-19 da temperira. Znači ako dimenzioniraš kuću gdje ljudi žele 25 stupnjeva, to uzmeš uvjet nađu, trebaš više kilovata. Tako da to kod tog proračuna, evo 3,54, to je znači prva stvar proračun toplinskih gubitaka. Druga stvar, prema proračunu, znači prema ovih 3,54 kW biramo, odnosno računamo protok. Protok je najbitnija stvar. Sad nećemo ići toliko u detalje, ali dizalica topline radi optimalno na delta T 5 stupnjeva Celzijusa između polaza i povrata. I sad za ovu tu dizalicu, ovako iz glave, 3,54 kW na delta T5, ona ima protok otprilike 10 litara u minuti. 10 litara u minuti ili puta 60, to je 600 litara na sat na delta T5. Ono što želim pokazati, Bosch dizalica toplina to imaju neke druge, da mi možemo mijenjati delta T. Zašto? Zato što mi ako kažemo nećemo delta T5, nego recimo hoćemo 10 stupnjeva, tu nam je protok više nije 10 litara u minuti. Tu nam je protok 5 litara u minuti. Ili ti 300 litara na sat. Ovo su ogromne razlike koje nam direktno utječu na cjevovod. Sad kad smo već kod ove teme protoka, Bosch je tu drugačiji, ja bih rekao čak od svih proizvođača. Tako je. Možeš reći nešto više o tome. Znači, sve Bosch dizalice topline koje se nalaze na tržištu nemaju flow switch. Znači, ni flow senzor, znači on uopće ne mjeri protok. Inače flow switch, imaš da lopaticu ili nešto, pa ti on mjeri impulse, pa ti on tu utječe. Bosch to nema. Bosch to nema, znači cijeli sustav radi na principu izračuna delta T, za svaki senzor delta T za vremenski interval. I po tome ona zna da li ima problema sa protokom, da li protok dobar, nije dobar, da ga poveća, ne poveća. Znači, to je sad vezano na onoj prijašnju priču, algoritam koji konstantno računa i optimizira sustav. I na osnovu svega toga on već unaprijed predviđa
kako će pripremiti kompresor, koji je srce cijelog sustava, da isporučuje energiju prema sustavu grijanja. Kako to u praksi radi? U praksi većina proizvođača, ne 5, već na 7 litara u minuti baca grešku. Ja sam svoju ulovio na 3 litre u minuti. 3 litre u minuti vam je rang plinskog bojlera. I to je recimo moguće samo zbog tog algoritma. Tako. Zašto pričamo o ovome? Zato što je protok idući korak dimenzioniranje cjevovoda. Znači dimenzioniranje cjevovoda, isto kad ljudi kažu, Nešo, reci iz glave, ili 22 mm ili 18, ovisno o vrsti materijala. Tako, ovo je samo vrsti materijala, ali ono što opet pri ugradnji instalacija svi gledaju vanjski promjer cijevi. Danas na tržištu ima svakakvih modela cijevi za sustave grijanja i svi imaju jednak vanjski promjer. Međutim, problem protoka je unutarnji promjer cijevi. Ono što se opet zaboravlja sa unutarnjim promjerom cijevi je kod press fittinga unutarnji promjer fittinga. Gdje mi sa unutarnjim promjerom, to je sad Alupex cijevi 32, dođemo na unutarnji promjer 21. 21 unutarnji. Znači to je Alpari 21, znači 32 Alupex je Alpari Bakra 22. Tako. Znači recimo Bakar 22 mm Bakar, to je moj tu. Tako. On ima nekih 20 mm unutarnji. Znači Bakar 22 i Alpex 32 imaju isti unutarnji promjer. A neko bi rekao da... Dostavio sam 32. Da. Ne. Znači mora se radi protoka znači kvalitetnog dimenzioniranja protoka i pada tlaga, to je delta T-a, moramo paziti na unutarnji promjer. I to je pogotovo sad kod svih dizalica topline koje rade u sustavu monobloka, polumonobloka i freonskih, ali pogotovo sad ovih novih, je jako bitan je taj dimenzioniranje tog cjevovoda. Vraćajući se na prijašnju temu zgradarstva, gdje više nećemo imati freonsku instalaciju između unutarnje i vanjske, gdje će samo biti voda. Znači taj promjer, sa promjerom cijevi ćemo mi u stvari povećavati visinsku razliku, pošto vanjske jedinice će se uvijek gurati na krove i tako dalje. Bilo je, to ne može zato što neće, sve može. Znači, bitan je protok, da se izračuna protok, sa protokom ćemo mi dobiti rješenje, naravno koji uređaj, kako i promjer cijevi koje se mora tako staviti. I sad da ovo tu prebrišem, znači sad ono što kažem, meni je tu isto dosta instalatera i ljudi rekli neće ti moći 22 mm, imaju 40 metara, ali kad ti uzmeš protok ubaciš, znači brzina strujanja, presjek cijevi, ja tu imam 22 mm i radi mi perfektno. Sad to je 3,54 kW. Da ja tu imam 7 kW, možda bi bio rubno, ali to je opet proračun. Znači proračun, ili 10 kW, ali možda ti 10 može ako povećaš delta T. Znači šta hoću reći, koje je neko tvoje iskustvo i tu. Jako je puno varijabli koje je jako teško iz glave. Dosta ljudi kao, znaju su meni reći, imam kuću 10 radijatora, šta? Znači ono što se srž problema je, znaš, imao sam neku peć, pa šta da stavim dizalicu iste snage? Prvo kroz ne. To ne. Kuća gubi, ne dizalica. I kod one peći je kuća gubila možda 5 kW, mi smo stavili dizalicu od... Ali drugi problem je šta ti ćeš izračunati da tebi treba 4 kW, onda će majstor doći, daj stavi 6 kW jer kao za svaki slučaj. Plus pad kapaciteta moraš veći. Onda ćeš doći u trgovinu pa ćeš reći, znate imamo sad na akciju od 9 kW i onda si ti sa 4 kW došao na 9 kW, ti si sve to ugradio, sav sretan. To je glavni problem. I onda kad počnu, opet vraćamo se na početak, problem potrošnje električne energije. Da. Taj sustav znači ne može kvalitetno raditi s ovim protocima, nego energiju koju će osloboditi, počet će taktat. Nema di prevaciti tu energiju i piće pali gasi. Tako je. Dimenzioniranje cjevovoda, znači koraci, proračun gubitaka, protok, dimenzioniranje cjevovoda i sad bi još jednu stvar rekao, a to je, ajde ovo ćemo ostaviti da bude, a to je proračun ogrjevnih tijela. Znači imamo podno grijanje, koliki je razmak, nije isto razmak 10, 15, 20, to se opet mora računati. Radijatori, meni tu sustav radi na 30 stupnjeva po krivulji, ljudi se isto čude kako. Lijepo, uzmeš proračun svake prostorije i dimenzioniranje
radijator. Pričali smo isto neki dan, nije isto da li imaš K33 radijator, K22 ili K11. Tako je, znači, Ja recimo imam čak K22, što nisu preveliki, ali sam ih izračunao da meni to radi na... Tako je, znači bitno je kod izračuna snage grijačeg tijela uzeti parametre ulazne i izlazne temperature i temperature koje korisnik želi. Tako. Problem opet sa radijatorima, stranke koje su mijenjale sa visokotemperaturnog režima sustava grijanja da prelaze na dizalice topline, svi dolaze, znate to ne radi dobro. Zašto? Radijatori su hladni. To je neko pitanje koje... Tako da, šta tu reći? koliko vam je temperatura u prostoru? 23. Ali radijatori su hladni. Radijator može biti 25. Znači, da li je temperatura u prostoru postignuta? Je. Znači da sustav radi optimalno. To što su radijatori pod navodnicima hladni, nisu oni hladni. Znači oni temperature u radijatorima 35, 40 stupnjeva. Meni čak i 30 bude pa bude 22. 40 stupnjeva, ali korisnik je naučio da ako radijator nije vrel, ako se ne može opeći, znači da grijanje ne radi. I tu je najveći problem gdje korisniku treba jako dugo vremena da se nauči na to. Isto je tako i sa podnim grijanjem. Ljudi koji su do sada živjeli sa radijatorima i vrelima i koji sad u nekakvu novogradnju gdje je podno grijanje, ne radi. Kako ne radi? Hladan je pod. Pod je hladan. Kako je hladan? I dalje je 23 u prostoru, ali pod je hladan. Kad bi podno radilo non stop, bilo bi 40 u prostoru. Nije samo to, ali onda dolazimo onih temperatura poda će biti jako visoka. 29 je neka granica. Da, i onda to više nije ni zdravo radi strahovitog brzog dizanja prašine i tako dalje. Da. Znači, krajnji korisnik mora isto razumjeti da moderni sustavi grijanja, to je kvalitetno sve izdimenzioniranje, objekat će biti topal, a sa puno nižim temperaturama radi niske potrošnje energije i niske I konstantan rad. Naravno. Recimo ja tu radim, ja tu stavim 19 kad me nema, 21 kad sam tu, ali nisam ugasio. Evo jednu noć mi je nešto stalo, ujutro mi je bilo 14 stupnjeva. Jer je kuća gubi puno, sad da ti ugasiš sustav, ti ga ne možeš 14 zagrijat. Jer ono što smo isto pričali, vani je hladno, hladna je voda, kompresor to ne može. Moraš imati grijač, tako da konstantan rad, pravilno dimenzioniranje i još bi jednu stvar rekao kod radijatora, radijatori mogu jako lijepo raditi na delta T5. Što su meni isto neki rekli, radijator rade na većim delta T. Ne, sve je stvar koliko pumpa može i kako je radijator dimenzioniran. Ja ga imam savršeno na delta T5 ili na 7 kad stavim, ali to je opet stvar cijelog procesa. Znači ovo je sve proces. Tako, i opet vezano i radijatori i podno grijanje, to je bilo koji sustav grijanja, balansiranje sustava. Da, balansiranje. Priča za sebe, ali opet, ugradili smo radijator, stavili smo radijatorski ventil, prigušnicu, to je super. To kako radi, nema veze. Šta bi bilo zapravo balansiranje, što niko ne radi, ni na podnom, ni na radijatorskom. Ja tu čak imam na radijatoru, nije prigušnica, nego je ko na podnom grijanju, onaj za protokom. Mjerač protoka. I sad ti imaš sobu 1, 2, 3, 4, 5 i sad ovdje imaš, 300 vata, ovdje imaš 600 vata, ovdje imaš 1500. Recimo, zanemarit ćemo 4 i 5. Nije isti protok, znači ti ovdje trebaš u grubo 1 litru po minuti, ovdje trebaš u grubo 2 litre po minuti, a ovdje trebaš 4, 5, nemam pojma, lupam iz glave, 5 litara u minuti na delta T5. Lupam iz glave. Znači nije isto, ako mi sad ovdje, kako inače balansiranje ide, staviš 2 litre u minuti, i tu 2, i tu 2. Ovdje je previše, ovdje je premalo. I onda kažemo šta radimo, diži temperaturu. I nisi ništa postigao. Znači balansiranje, jako bitno je moji radijatori i sa termokamerom kad ih prođeš, svi su ravnomjerno. I tu nema temperaturnih fluktuacija. Ali to je jako teško ljudima objasniti da bez ovoga cijela ona priča od malo prije pada u vodu. I onda ljudi naravno termostati, pa šta termostat radi, pali gasi, ali nisi riješio problem. Znači poanta je prevesti tu vodu, pričali smo o efikasnosti, od točke A do točke B. A je dizalica, B je kuća, odnosno potrošač. Znači 21 stupanj je točka B. Kako ćemo doći do tud? Tu trošimo tu energiju. Još sad za kraj ovog dijela prije pređemo na dizalicu. Kako je tvoje iskustvo, jer proizvođači se opreme i svi očekuju, uvijek je dizalica kriva.
Sve ove stvari su kompleksne, mi smo imali edukaciju, ja sam bio kod tebe, ti kod mene, čuješ puno toga. Koliko je teško to sve prenijeti i objasniti ljudima, gle, nije do te Bosch dizalice topline. Ne zato što ja radim u Boschu ili ti, nego zato što jednostavno nije. Fali ti ovo. Da, to je koliko je to teško? Jako teško. Jer, mogu slobodno reći, ona starija generacija instalatera koja je naučila jedan članak po kvadratu i oni to ne mogu razumjeti. U igrom slučaja sad se sustavi se mijenjaju i sad to ugrađuju. Oni dalje to ugrađuju tako kao da ugrađuju peći na kruta goriva i imamo, na kraju nastaje problem zato što uređaj u određenom trenutku stane jer ima zaštite i tako dalje. Dizalica je kriva. Ne, dizalica je pametna. Ona je rekla, ja ne mogu raditi po parametrima koje si mi ti zadao. Ja ću stati. Imamo vrhunske servisere. Da. On zna ovaj dio algoritam i to, ali ovaj dio, mislim, ne zna, nije mu ni trebao, niti se stigne baviti tim. Kod servisera je malo drugačija priča zato što serviseri shvaćaju problematiku i onda sami kažu, gledaj, ja ću odraditi primarni dio, ali ovaj sekundarni dio ne znam. A opet će zvat tebe u Bosch i reći, gledaj, tamo tvoj serviser mi nije to riješio. Ali zato serviseri među sobom komuniciraju, tako da, znači, ako imamo problem sa primarnim dijelom, znam da će otići jedan, ali ovaj koji ima, ako kaže primarni riješen, ima problem s sekundarnim, zvaće kolegu koji je pravi frigomehaničar, pa reće, gledaj, tu je tu i to ću reći. I kod servisera to funkcionira sve bolje i bolje. I generalno to kod servisera, oko edukacije, šta ja želim sve kad dođu kod mene na edukaciju ili kod tebe, da mi sve ovo prođemo, to što si rekao, da on zna. Znači da on zna kolega radi to, kolega radi to. Na kraju dana je na tebi i na meni, mi, nažalost ili na sreću, moramo znati sve to. Ali njima, tu je možda čak specijalizacija najbolja stvar. To što kažeš, dobar frigomehaničar, ali da zna on, Mario Nešo, on zna ovo, pa će mi on pomoći. Ali ćemo prema kupcu, na kraju dana ti kupci plaćaju bolesne pare, to je ono skup sustav, a onda kažu ne valja Bosch ili ne valja Nešo ili Mario, nije. Tehnologija je vrhunska, samo je specifična. Tako, znači ona školovanje, edukacije koje si ti pokrenuo i sad ta sinergija, primarni dio školovanja, znači osnove, proizvođač opreme, serviser. Počinje se sad dizati na svijest oko toga da ipak to nije samo nešto ukopčaj i to mora raditi. Plug and play. Ne ide to tako. Da. Znači i tu sad krajnji korisnici i shvaćaju, počeli su shvaćati, ali instalateri i serviseri su rekli da, žao mi, ali više nećemo tako raditi, držat ćemo se ovog pravila, to ćemo tako ugraditi, to ćemo tako izbalansirati sve da bude kako treba, da u trenutku kad ja predam objekt, da ja kažem to je to. Znači vi mene možete zvati eventualno jednom godišnji na godišnji servis i to je.